moć vila spasiti će svijet. Svaki dan letimo do neba, tako živimo. Naša krila se tlucaju, sve se sja, bilo gdje da krenemo. A ti vjeruješ u čarobni svijet, mi smo prijatelji nerazdvojni. Mi smo Mix, moć vila spasiti će svijet. Zajedno jaki smo, pobjedit ćemo sve, jer smo najbolje, mi smo Mix. Stelina modna revija propadne i cijeli dan se ponaša kao razmažena trogodišnjakinja. A onda, zahvaljujući čaroli i promjena godina, to je stvarno i postala. Nakon borbe s Tritanusovim mutantima u vodama Zenita, Bloom obuzme osjećaj da je Daphne u nevolji. Magix Božić. Wow! Kuc, kuc! O, hej vi Vinksice, uđite. Pa ti djeluješ jako dobro raspoložena, Bloom. Naravno, zato što je badnja večer. Čekaj, Božić? Što je to ono točno? To je najbolji blagdan na zemlji. Darujemo poklone. Super, ja volim poklone! Svi volimo poklone! Cure, nije stvar u poklonima, nego u tome kako se osjećaš. Ono što vam treba je božićni duh, kao božićne boje, crvena i zelena. Pa, moglo bi se ufurati u crvenu i zelenu, ali što je s rozom i plavom? Narančastom i ljubičastom? Žutom. Ne mogu dočekati da dođem kući u Gardeniju i vidim mamu i tatu. I ove godine smo pozvali klince iz susjedstva kod nas da okite božićno drvce. Kada će Bloom doći? Trebalo bi krenuti s Alfije svakoga trena. A kada stigne ovdje, upalit ćemo drvce. Bloom uvijek zna kako učiniti Božić ekstra posebnim. Tako je. Božić nije pravi bez Bloom. A ako zasnježi, to se zove bijeli Božić. Na Magixu nikada ne snježi. Da, baš šteta. Ali znate, stvar koja Božić čini stvarno posebnim je stvarno jako teško objasniti. To je čarolija. Božićna čarolija. Božićna čarolija? Što je to? To je sigurno neka nova vrsta moći. I Bloom će ju dobiti. Ja nikad nisam ni čula za Božić. Te vile su već i onako prejake. A s tom novom čarolijom mogle bi... Aj si, Bloom se sprema krenuti. To ona samo misli. Nedostajat ćeš nam, Bloom. A cure, pa neće me biti samo 2 dana. O, vidi, dečki su tu! Hej! Nismo vas očekivale. Pustili su nas ranije. Pa, jel netko za kuglanje? Da razmislim. Ne. Ideš negdje? Idem kući, za Božić. Željela bih da ga možemo provesti zajedno. I ja isto. Ček, što je Božić? Nikada mi ne dosadi biti nevidljiva. Oni uopće ne znaju gdje smo. Idemo, sestre. Hej! Bloom djeluje tako sretno. Da,
ali to neće potrajati. Sestre! Ledeni kristal! Transformacija! Što je to? Wings! Transformacija! Čarobni Wings! Harmonix! Bloom! Vila zmajevog plamena! Flora, vila prirode! Mjuza! Vila glazbe! Stela, vila sjajnog sunca! Aisha! Vila valova! Tehna! Vila tehnologije! Pripremite se! Blistava spirala! To! Super, Stella! Što? Oprezno, dame! Uđite unutra! Okej. Moramo otopiti te prevelike kocke leda! Hej! Idemo, Wings! Sunčev bumerang! Jesenski vrtlog! Ha! Rezonirajuće note! Oluja brojeva! 13. pečat! Vatrena oštrica! O ne! Naša čarolija ne djeluje na njih! Bloom, tata je. Gdje si, dušo? Ne shvaćam. Bloom uvijek dođe kući za Božić. Joj! Što ćemo učiniti? Ne znam! Oni su artefaktna bića osnažena crnom magijom. Ledeni zmajevi, zaledite Alfiju!
To je crna čarolija najvišeg reda. Zarobljeni smo. O ne! O, čovječe! Ne! Gospođice Faragonda, kako da se probijemo kroz to? Jedini način je da pronađete izvor ove crne magije. Do tada nitko od nas neće moći napustiti Alfiju. Badnja večer je skoro gotova. Znam, misliš da će stići? Blum će pronaći način, ona nas neće razočarati. Još se ne javlja i malo se već počinjem brinuti, dušo. Mama? Tata? Halo? Nema signala. Blum, ledena kupola ne pušta ništa unutra niti van. Stvarno mi je jako žao. Svima nam je. Znam. Hvala. O, vidi, jadna mala Blum je tako uzrojana. Supač. Zakon. Što je sljedeće? Uhvatimo Blum nasamo i uzmemo joj božićnu čaroliju. Kako je Blum? Jako je tužna. Mora postojati nešto što možemo učiniti. Hej, čekaj, ako Blum ne može kući u Gardeniju za Božić, onda ćemo mi donijeti Božić njoj. Upravo ovdje na Alfiju. Ok, ekipo. Pretražujem Božić. Mislim da imam nešto. Super! Lista. Sve što trebate za savršeni Božić. Da! Proći ćemo tu listu i napraviti savršenu božićnu zabavu za Blum. Ukrasite božićno drvce s puno sjajnih boja. Ja ću riješiti drvce. Onda ne zaboravite poklone za svoje prijatelje. To je lako. Što još? Božić jednostavno nije potpun bez posjete onog veselog tipa u crvenom odijelu s gustom bijelom bradom. Ja izgledam izvrsno u crvenom. Ja ću to riješiti. On bi trebao govoriti ho, ho, ho. Što god to značilo. I zadnja stvar je božićni duh. To će biti zabavno. Ok, krenimo s pripremama i učinimo ovaj Božić najsavršenijim koji je Blum ikad vidjela. Učinimo to! To Božić! Hej! Je li netko tamo? Nadam se da će se Blum sve svidjeti. Ja isto. Te božićne pripreme su težak posao. I nadam se da su učitelji smislili nešto da se riješe tih zmajeva. Gospođice Faragonda! Blum, napredovale smo u lociranju izvora magije ledenih zmajeva. Dolazi iz Alfije. Iz same škole! O ne! Budi na oprezu, Blum. Opasnost vreba iza svakog ugla. Nikako ju ne možemo dobiti na samo. Noć je još uvijek mlada. Hoćemo li? Pripremite se. Evo stiže. Hej, ljudi! Blum, mislili smo, budući da nećeš stići kući na Božić, da donesemo Božić tebi. Tako da imamo božićno drvce. I božićne čarape. I kuća od medeljaka. A ja sam veseli tip u crvenom s bijelom bradom. I konačno božićni duh. Spremni? Okej. Ajmo Blum! Ajmo Božić! Ajmo Blum! Ajmo Božić! Božić je vrijeme godine kada svi želimo biti sretni! Jej, Božić!
Znamo da je vjerojatno drugačije od onoga na što si naviknuta, ali... Sretan Božić! Vi ljudi ste najbolji prijatelji ikad! Oh, Bloom! Hej! Volimo te, Bloom! I ja imam nešto za sve vas. Stvarno? Božićni pokloni? Za nas? Aha. Sretan Božić, Wings! Predivno! Super je! Predivno! To su narukvice prijateljstva. Naš prvi božićni poklon ikad. Hvala svima! Vi ste učinili ovu badnju večer čarobnom. Bloom ima puno prijatelja. Zlo mi je od toga. Čarolija ledenog zmaja ne traje vječno. Zato uzmimo Bloom božićnu čaroliju. Hej, Wings! I mi imamo poklon za vas. Trix! One su ovdje čitavo vrijeme. Idemo, Wings! Čarobni Wings, Harmonix! Stella! Vila sjajnog sunca! Mjuza! Vila glazbe! Flora, Vila prirode! Tehna, Vila tehnologije! Aisha! Vila valova! Bloom! Vila zmajevog plamena! Nemoguće! Svjetlucavo gledalo! Zeleni rast! Ti stvorovi neće prestati! Moćni vir! Ne možeš nas vladati, Bloom. Što hoćete, Trix? Došli smo po tvoju božićnu čaroliju. Što? Daj mi ju, ili ćemo ti ju uzeti. Ne! Naši božićni ukrasi! Ne! Neću vam dopustiti da uništite Božić! O-o!
mislile su da mogu uzeti čaroliju Božića. Zato jer, draga Bloom, one nikada neće shvatiti da je božićna čarolija u tvome srcu. Bloom, sviđa mi se provoditi badnju večer s tobom. A ja sam sretna što sam ovdje s vama. Ali željela bih da je i moja obitelj ovdje. Mislim da ti mogu pomoći u tome. Sretan Božić, Bloom. Gospođice Faragonda! Prekrasno je! Ho, ho, ho! Sretan Božić! Bloom! Ne mogu vjerovati da ste svi ovdje! Božić jednostavno nije isti bez tebe, Bloom. I stvarno smo te željeli vidjeti. I ja sam željela vidjeti vas. I mislim da je sada vrijeme da upalimo to drvce. Spremni za još jedno božićno iznenađenje? Da! Prvo trebamo kape. Jeste li ikada vidjeli nešto poput badnje večeri? A sada? Ona lijepa je kad vjeruješ, svi koji voliš okupe se, snijeg sjajem okruži te. Djed raznosi svima darove, zvijezde sjaje sad za nas kroz ovu snježnu noć. Božić čaroban je, sjećanje na nju nama nikad neće proć. Božić čaroban je, pjevajmo na snijegu, okićeni smijehom ti i ja. Nema boljeg mjesta sad. Jeste li sreli nešto slično tom svijetu u crvenom i zelenom, uz male ukrasne kolačiće, netko odozgo sad vidi sve, sve tvoje želje ispunit će. Ako godinu svu dobri ste, zvijezde sjaje sad za nas kroz ovu snježnu noć. Božić čaroban je, pjevajmo na snijegu, okićeni smijehom ti i ja. Nema boljeg mjesta sad. Sretan Božić svima! Na Alfiji Trix prekinu godišnje natjecanje zračnih skutera svojom čarolijom transformacije, pokušavajući uhvatiti Bloom. Na Florinom planetu Limfiji, Wings se suočavaju s proždrljivom morskom biljkom koja stavlja njihovu hrabrost na kušnju.